Globalno i lokalno, jedno mjesto. Euforija Online Radio. Evo, lijep pozdrav, drago mi je što ćete se uključiti na naš intervju. Evo, slučajno smo se sreli u gradu i baš mi je čast i drago za radio Euforiju. Evo, slučajni susreti su najbolji susreti. Tako bi je uvijek, da. Evo, za početak, možete se predstaviti. Eto, ja sam Ivica Šeperić, dolazim iz Jastrebarskog, ovdje u Bjelovaru sam se našao u trenutku kada nastupam na etno festivalu u Velikom Trojstvu, Bilogolo u srcu Denosa. Evo, baš nam je drago. A možete reći s kojom pjesmom nastupate i što imate u planu za budućnost? Pa eto, ova pjesma kojom nastupam nosi naslov Daj Bože daj. Ja sam kantautor, Ivica Pliveličiva je autor aranžmana. Odlučili smo se na etno zvuk. Pjesmu prezentiramo na 9. etno festivalu i čast mi je i zadovoljstvo doći svake godine, kao i prošle godine što sam bio, na festivalu u Velikom Trojstvu. Planovi za budućnost su jedan lijepi objedinjeni festivalski CD na kojem ću objediniti sve etno pjesme koje sam izveo od Požege. Ove godine sam bio na Požegi, Zlatne žice Slavonije, festivalu Kaptolu, Zlatni glas Zlatne doline, na etno festu u Lici sam bio pjesmom isto novom, i našlo se tu još nekoliko festivala i naći će se i to ću sve zajedno objediniti na jedan lijepi festivalski CD koji nosi naslov Godine idu u izdanju Croatia Records. Jako lijepo i odlične informacije, evo, za radio Euforiju, za naše slušatelje. Pa evo, da li imate u planu još, recimo, nekih pjesama koji sad radite? Pa naravno, nakon dva kantautorska albuma u zabavnom stilu mediteranskog popa, radim i treći album paralelno, već sam snimio nekoliko pjesama koje se očekuju izdanje druge godine, pripremio pjesmu za CMC festival i nadam se da ću objediniti u 2026. opet jedan novi, to će biti treći kantautorski album koji ću izdati, nadam se, na novo izdanju Croatia Records. Naravno da mi je zadovoljstvo uvijek doći na neki etno festival, tako će se naći svi festivali etno diljem naše Hrvatske na mom popisu, pa ako prođu pjesme na natječaju, svakako ću ih i objaviti. Evo, lijepo je, ali recimo, jel imate u planu duet sa nekim glazbenikom? Pa ja sam na svakom albumu pripremio jedan muško-ženski duet, uvijek imam jednu gošću glazbenu. Na prvom albumu je to bila grupa Banana i Gordana Seko, koja je poznati bend koji prati Dražena Zečića, tu smo pjevali lijepu pjesmu Srićo moja. I na drugom albumu sam imao duet, muško-ženski, to je bio duet sa mojom kćeri, Ivonom Šeperić, koja je također glazbenica, iako se aktivno ne bavi pjevanjem, gostovala mi je na albumu i snimili smo jedan božićni duet koji nosi naslov Božić je to. Tako ću i na ovome etno festivalskom CD-u pripremiti jedan muško-ženski duet, ponovo skladam pjesmu, no otkriću izvođačicu kad dođe vrijeme za to. Kad dođe vrijeme, pa kad smo već kod Božića, imate u planu neke nastupe, adventi? Pa sada bukiramo nastupe i tako, pretpostavljam da će advent biti u Krapini, a svakako ako nas trebate, ja u pratnji svoje grupe Amantes koja aktivno radi sa mnom, mogu doći gdje nas god pozovete. Evo, baš nam je drago i pa voljeli bi da dođete u Bjelovar i eto. A ostvarit će se, vjerujem i to. Ja vjerujem. Pa da, imamo pitanje, evo, i za naše slušatelje, kakav je to doživljaj kad dođete na scenu, recimo, pogotovo kad dođete na festival, jel se puno pripremate? Evo, možete opisati postupak kad se Ja sam ovako ukratko da upoznam gledatelje i slušatelje. Ja sam 39 godina bio član grupe Romantik koja je aktivno radila velike koncerte za poznata glazbena imena poput Tomislava Ivčića, Jasmina Stavrosa. Zadnjih 15 godina surađivali smo i s Mladenom Grlovićem. Zlatko Pejaković je bio isto godinama naš pjevač kojeg smo pratili i često smo nastupali u Bjelovaru. Tako da neki nastupi i pripreme za nastupe mi nisu potrebne toliko. Uvijek postoji ono nekako uzbuđenje, pozitivna nervoza prije nastupa, ali u svakom slučaju profesionalno se 4 desetljeća bavim time, pa mi to nije neki preveliki izazov. Iako kažem, uvijek bude onako mala pozitivna nervoza prije svakog nastupa, kao i svakom izvođaču.
Pa evo, vi imate bogato životno iskustvo vezano za glazbu, pa i glazbenu karijeru. Što bi preporučili, evo, mladim ljudima koji tek idu u glazbeni svijet? Pa samo ustrajnost, upornost i kvaliteta, naravno u svakom slučaju to je ono što je najbitnije u ovom glazbenom svijetu. Ako ste kvalitetni, ako sami radite pjesme, budu prepoznate i ako imate taj svoj autorski potpis prisutan, svakako će doći do izražaja svaka vaša pjesma, samo treba vremena i puno, naravno, marketinga. Puno marketinga, istina, ali evo, mene zanima koji je vaš prvi instrument bio kada ste učili svirati? Ja sam profesionalno se bavio glazbom kao bubnjar. Krenuo sam svirati u glazbenoj školi profesora Igora Krljana gitaru, nakon toga sam savladao i osnove klavijature, ali profesionalno sam se bavio glazbom kao bubnjar. Recimo, vaša prva pjesma koju ste ovak izdali? Moja prva pjesma koju sam skladao i izdao bila je za Mladena Grdovića, nosila je naslov Istrijanko, ruku ti prosim. To je bila pjesma pisana za melodiji Istre Kvarnera, gdje je Mladen Grdović pobjedio mojom skladbom te godine, znači na Krtu u Malinskoj i u Raši, ukupno zbroju imao drugo mjesto u Rijeci, na festivalu, znači MIK. Nakon toga sam pisao pjesmu Vinograd, najdraži grad Vinograd, to je onako jedan simpatičan, poznati hit koji su pjevali Mejaši i Mladen Grdović. Producirao sam, pisao, skladao tu pjesmu i snimao video spot i pjesma je u nekoliko milijuna primjeraka već pregledana i štampana je na 4 ili 5 albuma u Croatia Records, što je bilo hitovi godine, pa Mladen Grdović dueti, pa njegov album i Mejaši su objavili na svom albumu i tako da je ta pjesma Vinograd moj prvi veliki hit. Nakon toga sam sebi snimio nekoliko pjesama, krenuo na Međimurski festival gdje sam pjevao pjesmu Fališ mi brate. Pjesma je na mefu fino zazvonila i nakon toga dobio sam vjetar u leđa od Croatia Records. Nastupio sam na Korčuli, na festivalu pisma i vina Marko Polo, gdje sam osvojio prvu nagradu publike, pjesma Šinjarina Čao, a nakon toga već godinu, nakon toga drugu nagradu stručnog žirija sa pjesmu Ispod Marijana i tako su se nizali hitovi i pjesme, neke uspješnice, neke manje poznate pjesme su dobili isto nagradu za kvalitetan aranžman i tako. U svakom slučaju tako je krenulo od početka, znači prva pjesma pisana za Mladena Grdovića, Otvorila je sva vrata. A Tomislav Ivčića ste spomenuli, pa možete mi nešto, evo, za naše slušatelje i gledatelje ispričati? Hoću, grupa Romantik kao profesionalni prateći bend krenula je na turneju sa pokojnim Tomislavom Ivčićem. Stop the War in Croatia, tu smo radili turneje po cijelom svijetu, od Australije, Amerike, Kanade, Europe, sa svih zemalja i naravno širili neku istinu o tome što se događa u to nesretno vrijeme u našoj domovini Hrvatskoj. I tako smo upoznali i Mladena Grdovića, i Đani Maršana, i Marinu Tomašević, i niz dalmatinskih pjevača koji su sudjelovali. Mišu Kovača smo pratili na tim turnejama. Grupa Romantik dan danas slovi kao jedna od kvalitetnijih pratećih grupa na estradi, radi s Mladenom Grdovićem, a naravno ja sam krenuo putem solo karijere i sad sam kantautor. Pa evo, kad smo kod toga, pori, da li se možda očekuje neki pori, neko životno djelo, kad ste ispričali? Pa sada, evo, prije par dana iz Croatia Records su me tražili da prijavim pjesmu za nominaciju za Porina, to je pjesma Golubice Mala, koju sam izveo na etno festivalu u Lici u Gospiću prije nepunih mjesec dana. Pjesma je zaživjela, jako se sviđa širokoj masi, etno zvuk te pjesme, spot sniman u Vukovaru se doprinijelo da ta pjesma zaživi i nju smo prijavili, pa se nadam i nekoj dobroj nominaciji. I da prezentirate u što ljepšem izdanju na Etnofestu u Trojstvu pjesmu. Želim vam puno sreće. Evo, za kraj imate što još za reći? Pa eto, pozivam sve slušatelje Radio Euforije da redovito to prate. Ja sam njegovo isto lajknuo na stranici interneta i na Facebook stranici Radio Euforiju, pa pozivam sve slušatelje, slušajte, tamo će biti najljepši program.